OK, môžeme otvoriť naše Biblie. Nový závet, Evanjelia po Luky. I nádam sa, da ćemo završiti barom prvo poglavie pri nego Isuče se vratiti. Jo? Evanjelia po Luky, OK? Prvo poglavie. Dvije majke, dva čuda, dvije pjesme, treći dio. OK? I danas ćemo slaviti gospodnu večeru, to je nešto posebno i kako sam blagoslovljen, mogu slaviti gospodnu večeru s vama. Moj obitelj, u Kristu, super. Ok, so, puno smo naučili, yeah? Dvije majke, Elizabeta, stara i bez djece. I njezina rođakinja, Marija, mlada. Djevojca, ali bez djece. Vidjeli smo da je Elizabeta, ona je bila iz bedovite zemlje, Judeje, južni dio Izraela. I vidjeli smo kako je Marija bila iz Nazareta, to je bio sjeverni dio Izraela u Galaciji. I vidjeli smo kako Bog je poslao anđel, Gabriel, i on je rekao da će Elizabeta roditi čudo bebe. Njegov ime, Ivan Krstitelj. Njegov posao, pripremiti put za Isusa, Mesija. I onda anđel Gabriel je išao Mariji. I rekao je, Marija, Marija, ti si blagoslovija od Boga, ti ćeš začeti i roditi sina. Njegov ime će biti Isus. Što znači Isus? Spasitelj. I on će spasiti ljude od njihovi, što? Greha, pravo. I onda smo vidjeli kako su te majke, kako su došli, bili su zajedno i onda su počeli slaviti Isusa. Kako su slavili Boga, zašto? Zbog te dobra vijest. I možemo ponoviti 39. stih. U one dane, nakon toga Marija je čula da ona će začeti i roditi sina. I nakon toga da je Marija bila, kako se kaže, začina, začela po Duhom Svetim, čitamo tu ono dane, ustade Marije i otiđe brzo u planinu, u jedan judejski grad. Možete zamisliti, Marija je bila tu u Nazaretu, išla tu dolje u jedan judejski grad. To je bilo negdje oko, ne znam koliko kilometara, ali dugo je bilo. Opasno je bilo, bila je trudna, ali ona je htjela dijeliti tu vijest da ona je čula od anđela. I uđe u Zaharinju kući i pozdravi Elizabetu. Vi ste naučili što znači pozdrav tada u tom kontekstu? Da je to bila kratak pozdrav ili dug? Dug, yeah. Valda Elizabeth je izašla iz kuće, vidjela Mariju, Marija je došla Elizabeti, ona se poklanila, onda oni su polubili, oni su malo govorili i onda Elizabeth joj je rekla, hej, dođi u kuću, objasni mi sve o tvom životu. I možete zamisliti, Marija je počela, hej, nećeš vjerovati, trudna sam. Elizabeta, kao, ja sam trudna. Marija, znam, čekaj, kako ti znaš? Anđel Gabriel mi je rekao, čekaj, Anđel Gabriel je rekao mom mužu, Zahariju, da ja ću roditi sina. Je, znam, ti ćeš roditi sina. Ma kako ti znaš? Anđel mi je rekao, je, moj sin, on će biti megas u Božjim očima. Marija je rekao, moj sin je megas. Moj sin i je Ivan, on će pripremiti put za Mesija. Moj sin je Mesija. Možete zamisliti. I čitamo tu, kada
41. stih, čim je Elizabeta čula Marnji, što? Pozdrav, o komu? O Isusu. Gle što se dogodilo. Zaigra dijete u njezinoj utrobi. Zašto? Ivan je bio ispunjen sa Duhom Svetim. I to je njegov posao tu na svijetu, jel? Proslaviti Isusa. Svaka osoba, vi koji smo spašni, Duh Sveti je u nama. I naravno, želimo slaviti Isusa po Duhom Svetim. Da li vi razumite? I ne samo to, čitamo Elizabeta se napuni Duhom Svetim. I što vi mislite? Nakon toga što se dogodilo? Elizabeta je počela pjevati Bogu. Ona povika megalas, jakim glasom. Blagoslovljeni si ti među ženama. Zašto? Zbog tvog sina. Plod tvoje utrobe. Otkud meni ta milost da mati, i gledaj tu, mojega gospodina. Vidite li kako Elizabeta je rekla da je Isus njezin gospodin i spasitelj. Otkud meni ta milost da mati mojega gospodina dolazi k meni? Jer ovo, čim je tvoj pozdrav o Isusu odjeknuo u mojim ušima, zaigra dijete od radosti u mojoj utrobi. Blažena ona koja je što? Hello, koja je što? Povjerovala, podcrtajte tu riječ. Da će se ispuniti što joj je što? Kazao, podcrtajte tu riječ. Gospodin. Ok? So vidimo tu pjesmu od Elizabeta, kako ona je slavila Boga. Ona je bila trudna, čudo dijete, Ivan Krstitelj, i ona je slavila Boga. I onda, nakon toga, naravno, Marija je počela slaviti Boga. I prošli tjedan naučili smo nešto o Mariji. Kako Marija, njezin um je bilo ispunjen, ha? Božom riječi. Svaki stih tu, u njezinoj pjesmi, Marija je pjevala Bogu po Božoj riječi iz Starog Zavjeta. Hello, koliko godina je Marija imala tada? 12 ili 13 godina. I ona je znala Božju riječ. Gle, veliča moja duša gospodina. To je od Psalma 34. I moj se duh raduje u Bogu, mojemu spasitelju. To je od Psalm 35. Jer je pogledao na svoju poniznu službenicu. To je od 1. Samuela. Zato će me od sad blaženom zvati svi naraštaj. Velike je stvari učinio na meni moćni. Njegove je ime sveto. To je od 1. Samuela 2. poglavlje. Njegovo milosrđe traje od koljena do koljene onima koji ga se boje. To je od Psalma 103. Moćno upravlja njegova ruka. To je od Psalm 113. Uništi srce puno oholosti. Silnike obori se prijestola i ponizne podiže. To je od Psalm 118. Gladne napuni dobrima, a bogate otpusti prazna. To je od Psalm 107. Zauze se za Izraela, svoga slugu, sjećajući se svoga milosrđa prema Abrahamu i njegovim potomcima do vijeka, kao što je obećao našim očima. To je od Psalm 105. I onda čitamo 56. stih. Marije ostada kod nje oko
tri mjeseca. Tada se vrati kući i mi ćemo vidjeti za dva tjedna kako je, kako se on zove, Josip reagirao kada je vidio da je njegova Marija bila trudna. Okay? All right. So, vidimo kako je Marijin um bio ispunjen Božjom riječi, da? I vidjeli smo, mi smo govorili prošli tjedan, kako je naš stav prema Božjoj riječi, naš stav prema Božjoj riječi održava naš stav prema Bogu. Da li to je istina? Ako volimo Boga, naravno ćemo mi ćemo voljeti njegovu riječ. Ako volimo njegovu riječ, naravno volimo Boga. Da li to je istina? To je pitanje. U posljednje vrijeme. Da li ste vi pokazali Bogu vašu ljubav? Ne samo sa vašim riječima. Da li ste stvarno čitali Božju riječ? Da li ste tražili njegovu istinu? Naš stav prema Božoj riječ održava naš stav prema Bogu. Isto tako vi znate, vi koji ste na Facebooku, ja nisam, ili SMS. Tata Štefica, ako ti me pošalješ SMS i ja ti ne odgovaram, kako će se osjetiti? Da. Bog nam je poslao, Mario, njegov SMS. 66 knjiga. I ako naš stav prema Božjoj riječi nije baš... Što mislite? Kako se Bog osjeća? I malo po malo želim vas učiti kako trebate čitati Božju riječ. Trebate ići duboko. Trebate razumjeti kontekst. Na primjer, pozdrav tada. Kratak ili nešto dug? Vi razumjeti kontekst. Što znači megas? Velik. Gle, vi razumjeti jezik. Okay? Grčki jezik. Trebate da. Okay. Povijest. Koji su vladali dok u vrijeme Isusa? Nanima, povijest. Super. Što znači analogija skriptura? Trebate tumačiti Bibliju sa Biblijom. Možete čitati jedan stih. Ali ako, kao Krešo mi je rekao, ako čitamo jedan stih i onda tumačiti jedan stih i drugi stih i drugi stih, onda taj stih, razumijete li? Ja to radim i Gergi, on mi je rekao, Andrej, meni se sviđa kad mi to, kad surfamo. Razumijete, mi idemo duboko, zašto? Da onda možemo ići višlje u našem slavu, ok? I interesantno, nešto o Mariji, nešto novo. Znamo da je Marija poznavala Božju riječ, da ili ne? Še, njezina pjesma, čak bar, uskoro svaka riječ je bila Božju riječ, bila Božja riječ, Bogom. Okay? Ali interesantno, ona nije samo poznala Božju riječ, ona je... Vjerovala Božju riječ. E, 45. stih, gdje smo prije bili. Blažena, Elizabeth je rekla Marija, blažena ona koja je što?
povjeravala, ne samo ona koja je poznavala riječ, nego je povjeravala da će se ispuniti što je kazao Gospodin. I što je Bog rekao Mariji preko anđela? 30. stih. Anđel joj reče, ne boji se Mario, jer si našla što? Milost kod Boga. Ti ćeš začeti i roditi sina. Nadjeni mu ime Isus, znači spasitel. On će biti velik. Na grčkom ta riječ je Megas, bravo. I zvaće se sin svevišnjega. Na grčkom ta riječ je mono. Manogenes, bravo. Nadmoćan nad svima. Jedini ljubljeni sin. Gospodin Bog, otac, daće mu, po sinu, prijestole njegova otac Davida. Tko je bio David? Kralj David. Ok, super. On, Isus, će vladati nad Jakovljevim domom uvijeka. On će biti vječni kralj. I njegovu kraljevstvu neće biti kralja. Bog je rekao to Mariji. Marija reče anđelu, kako će to se dogoditi kad ja ne poznajem muža? Ona je bila djevica. Ta riječ na grčkom mi smo naučili je partnos. Znači nikad nije bila udana, nikad nije imala seksualne odnose. To je super pite. I gledaj sada. Anđel joj odgovori, Duh Sveti će doći na tebe. I sila svevišnjega. Interesantno. Ta riječ svevišnjeg u starom zavjet, to je El Elyon. To znači Bog. Gle što piše tu. Da je Duh Sveti Bog. Naravno, on je treća osoba Svetoga Trojstva. Jel? Vjerujemo u koliko Boga. Jedan Bog u biti, ali tri osobe. Bog Otac, Bog Sin, Bog Duh Sveti. Tu. Piše da je Duh Sveti Bog. Okay? Duh Sveti će doći na tebe i sila svevišnjega će te osjeniti. Osjeniti, ja. Zato će i interesantno, molim vas, podcrtajte ovu riječ. Sveto. Podcrtajte. Anđel joj je rekao, zato će se i sveto što će se roditi od tebe zvati Sin Boži. Hello! Isus je Sin Boži. On je sve. Interesant. Koji je samo svet? Bog. Mi ćemo zvratiti. I gled tu. Elizabeta, tvoja rođakina, u svojoj starosti zače sina. I ona koju zovu nerotkinjom, kako krešo, vidi, ha? Svaka ti čast. Zovu nerotkinjom broj već šesti mjesec. Jer Bogu nije što, Kiki, nemoguća ni jedna stvar. I gle sada. Marija nije samo poznavala riječ, nije samo vjerovala u riječ, gle sada. Marija je poslušala Božju riječ. Tada reče Marija, evo, ja sam gospodnja što? Službenica. Neka mi bude po tvojoj riječi. To je pravo Marija. Što znači biti kršćan ili kršćanka? To znači. I trebate razumjeti nešto. Kad Marija je rekla, neka mi bude po tvojoj riječi. Da li vi razumite što se dogodilo? Odma. Marija je nosila stigmu. Zašto? Tada, posebno tada. Tinejdžerka koja je bila trudna, izvan braka, trudna je. Nije u braku.
Ona kaže da ona je bila začina po Duhom Svetom. Da. Stigma cijeli život. Zašto? Ona je poznavala Božju riječ, ona je vjerovala i ona je poslušala Božju riječ. Ne samo to. Optuže. Svaki dan. Ona je bila iz Nazareta. Mali, mali grad, selo. Svi su znali da ona je bila trudna iz van braka. Možete zamisliti kako ljudi su tračili protiv Marije. I ona je znala Božju riječ, jel? To znači, tata Danica, ona je znala što Bog je rekao u Starom Zavjetu. Ako činiš preljub, kazna je bila što, Kiki? Kamenovana. Možete zamisliti, i ona je to znala, i bez obzira, ona je rekla, neka mi bude po tvojoj riječi. To je Marija. I svaka joj čast. Ja želim slijediti njezin primjer. Što je vama? Interesantno. Njezin sin, on se zvao Isus. On isto je nosio stigmu u njegovom životu. Ljudi su ga zvali sin preljublja. Možete zamisliti. Optuže. Svećenici su ga zvali Yeshua ben Pandere. Yeshua znači Isus, njegov ime. Ben znači sin. Pander je bio rimski vojnik. I optuže su bile da je Marija imala seksualne odnose sa Panderom. Rimski vojnik. I zbog toga Isus je bio Yeshua ben Pandara. Možete zamisliti. I kad Isus je rekao ljudima, ja sam spasitelj, otkupitelj, ja sam Bog. Što se dogodilo, Kiki? Oni su ga htjeli kamenovati do smrti. Što je nama? Što je o nama? Što je s nama? Znamo Božju riječ, jel? Vjerujemo u Božju riječ, jel? Ali treći korak. Da li ste spremni nositi stigmu? Gle što vi imate? Gdje vi dolazite? Da li ste spremni? Ja sam spreman biti kamenovan do smrti. Zato što Kresor će biti moja zamjena. Hej, lako nam je reći ja sam kršćanin ili kršćanka. Ali, gledaj njezin primjer. Zašto? Njezin um je bio ispunjen Božjom riječi. Ona je rekla, neka bude meni po tvojoj riječi. Bez obzira, ja sam blagoslovljena. Wow. I
Zbog toga čitamo da je Marijino srce bilo ponizno pred Božom milošću. 46. stih. Tada Marija reče: veliča moja duša Gospodina i moj se duh raduje u Bogu mojemu, što? Spasitelj. Recite mi, molim vas, tko treba spasitelja? Grešnik. Marija je rekla: ja sam grešnica. Ne samo to, jer je pogledao, Bog je pogledao na svoju poniznu, što? Službenicu. Vi ste naučili, ta riječ na grčkom znači dule, znači rob, službenik. Ona je rekla: ja sam grešnica i ja sam rob, službenik. Ja sam Boga službenica. I ne samo to, gledaj što ona je rekla: zato će me od sad blaženom zvati svi naraštaji. Velike je stvari učinio na meni moćni. Njegovo je ime, što? Gle kako ona je bila pokorna. Nije rekla: moja je ime sveto. Ona je priznala: ja sam grešnica, trebam spasitelj kao i mi. Ona je rekla: ja sam Božja službenica, rob, službenik. I ona je bila pokorna. Njegovo je ime sveto. Wow! Nigde tu, nigde u Bibliji, nigde da je, Marija je rekla da mi trebamo nju slaviti. To nije nigde u Bibliji. Nigde piše tu da Marija je sveta. Sveto? Sveta. Ne, kao Bog. Gle što ona je rekla o njoj: ja sam grešnica. Ja sam službenica i njegovo je ime sveto. I zbog toga ne molimo se Mariji. Ona nije to tražila, nije to očekivala, nije to rekla. Čovjek je to rekao, religija je to rekla. Izvan Biblije. I možemo se moliti Mariji svaki dan, cijeli dan. Ali nažalost, ona ne čuje naše molitve. Kako to znamo? Stavi vaš prst, možemo surfati malo. 1. Timoteju. 2. poglavlje. Prva Timoteju, 2. poglavlje. Gle što nam Biblija kaže. 5. stih. Doista, jedan je Bog. Da li je to istina? Da. I jedan posrednik između Boga i ljudi. Tko je taj posrednik? Čovjek Krist Isus. Isus znači spasitelj. Krist znači Mesija. On je postao tijelom. Čovjek. Zašto? Platiti za naše grehe. On sebe dade kao otkup za sve. Hello. Biblija nam kaže: jedan je Bog i jedan je posrednik. To znači za spasenje i za naše molitve. Taj posrednik je Isus. Ne Marija,
Ne Sveti Pero ili Sveti, ne znam. Znaš, mi svi imaju to, ja vidim. Oni imaju auto, svugdje, svugdje, moj svet, da. Hello? Zašto? Što Marija sada radi na nebu? Recite mi. Ona slavi Isusa. Ona je počela tada što ona radi sada. I gle, ona sada slavi Isusa, njezin spasitelj. Ona je pun radosti. Ona se fokusira na koga? Na Isusa. I onda možete zamisliti, ona slavi Isusa, slavi Isusa, slavi Isusa, onda kaže, o, pardon Isusa, trebam pauzu, Andrej me zove. Što? Čekaj, moja molitva, moj glas je vrijedniji u rodu Isusa? Ili, Marija, ona slavi Isusa. I ona kaže, a, trebam pauzu, 4 sata, trebam ići u Međugorje. Svaki dan oni su napravili raspored za mene. Što? I skoro cijeli svet ide tamo. Zašto? Marija, 4 sata. Oni su organizirali njezin raspored. Možete zamisliti. Aha, ne trebate. Gle, Papa Franjo, gle što on je rekao. Kad on je bio tu u Hrvatskoj. To, ukazanje Marije, ne što odražava duh kršćanstva. Posljedna Božja riječ je pozvala Isusa, a nikoga više. Wow, Andrej, ne mogu vjerovati, ti si stavio Papu Franu na screen. Da, zato to je istina. Gle, on nije protiv Marije, on vodi katoličku crkvu. Ja nisam protiv Mariju. Nadam se da vi razumete tko je prava Marija u Bibliji. Svaka joj čast. So, možete štediti vaš novac? Ne trebate ići u Međugorje ako želite piti kavu? Super. Ali Marija neće doći. Zašto? Ona je na nebu. Pusti nju na miru. Ok? Ona slavi Isusa. Da li mi razumijete? Zašto? Poslanica po Titu. Hajmo. Joj, Andra. Ti imaš Papu Franju tamo, sad govoriš o Titu. Malo dalje. Poslanica Titu. Trećeg poglavlje. Zašto je Isus jedini posrednik? Zašto je Isus jedini spasitelj? Gle, treći stih. Jer i mi smo bili nekada što? Nerazum. Da li je to istina? Ne samo to. Nepokorni. Da li je to istina? Ne samo to. Lutalice. Živili smo u pakosti i zavisti. Da li je to istina? Puni mržnje. I bili smo stručnjaci. I mrzeći jedni druge. Zašto? Mario, svi imamo grešnu prirodu. Ej, to je slika grešne prirode, jel? Svi smo bili takvi. Zato što svi imamo grešnu prirodu od koga? Adama i Eve. Ali gle, Božja milost. A kad se pojavi Mariju? Sveta Pero. A kad se pojavi dobrota i čovjekoljublje Boga našega, spasitelj. Hello, Isus je spasitelj.
piše tu, Isus nije samo spasitelj, on je Bog. Zbog toga molimo se Isusu. Slavimo Isusa. Zašto? A kad se pojavi dobrota i čovjekoljublje Boga našega spasitelja, spasi nas. Ne zbog djela pravde koji mi učinismo, nego po svom što? Milosrđu. Kupelji preporoda i obnove koju daje Duh Sveti. Njega izli na nas obilato kako? Po Isusu Kristu, našemu spasitelju. Da, opravedni njegovom milošću. Po nadi budemo baštinici vječnoga života. Isus se pojavio. On je došao. Bog koji je postao tijelo. Čovjek, Krist, Isus. Krist, Mesija, Isus, Spasitelj, je postao čovjekom. Zašto? Ići na križ. I dok on je bio na tom križu, Bog Otac uzeo naše grehe, sve što smo čitali tu, i stavio na Isusa, kaznio Isusa umjesto nas. Isus je umro, ali treći dan kasnije on je uskrsnuo od mrtvi. Što to znači? On je platio za naše grehe. Jednom za uvijek. On nam daje vječni život na dan. Zato što to zove milost. Mi to čitamo tu. I on je jedini posrednik za spasenje. I on je jedini posrednik za naše molitve. I ako želiš govoriti s Bogom, ako želiš da Bog čuje vaše molitve, trebate se moliti komu? Isusu. Razumete li? On je bio tu. On razumije naše patnje. Što znači nositi stigmu kao mi imamo. On razumije što znači optuže. On razumije što znači kamenovati do smrti. Dobro, nitko ne to baci, jel? Ali sa njihovim riječima. Ako želite pomoć, jedini pomoćnik. Najvažniji pomoćnik. Najmilostiv pomoćnik. Najvjeran pomoćnik. On je Bog. Da li vi razumijete? Luka. Stih. Marija je pjevala. Veliča moja duša gospodina. Podcrtite tu riječ, veliča. I moj se duh raduje u Bogu, mojemu spasitelju. Jer je pogledao na svoju poniznu službenicu. Zato će me od sad blaženom zvati svi naraštaj, velike je stvari učinio na meni moćni. Njegovo je ime sveto. So mi smo vidjeli kako Marija, njezin um je bio ispunjen Božjom riječi, da? Vidjeli smo kako je njezino srce bilo ponizno pred Božjom milošću. I onda sad ćemo vidjeti kako je Marina, kako ona je slavila Boga.
cijelim bićem slavila Božju veličinju. Veliča, vi ste podcrtili tu riječ, moja duša gospodina. Gle, na grčkom, ta riječ, ona je moćna slavila Boga. Ta riječ je megaluno. Znači, učiniti velikim, uvećati. Ona je pjevala, veliča moja duša gospodina. Nije mogla vjerovati da Bog, spasitelj, otkupitelj, je bio u njoj. Nije mogla vjerovati da ona je bila izabrana nositi Mesi. Grešnica. Ja sam grešnica. O, ja sam Božja službenica. Sveto je tvoje ime. Ne mogu vjerovati. I zbog toga ona je rekla, baš me briga ako nosim stigmu, ako su optuže, čak ako oni me kamenovati. Zašto? Velika moja duša gospodina, megaluno, učiniti velikim, uvećati. I moj se duh što? Raduje u Bogu. Ta riječ na grčkom je agaliao. Znači, ne opisovo ushićen. Ona je rekla, veliča je moja duša. I moj se duh raduje. Ne mogu vam objasniti kako sam pun radosti. Zbog Boga. Što On je učinio za mene. Želite pratiti Mariju? Pratite ovu Mariju. Kako ona je slavila Boga. I ne samo to na grčkom, te riječi veliča i raduje. Ona je konstantno, pardon Krešo, slavila takvo. Zašto? Veliča i raduje na grčkom, znači ne prekidan i trajan. So, možete zamisliti, ja znam. Veliča moja je duša, gospodina. Veliča moja duša, gospodina. Veliča moja duša, gospodina. I moj se duh raduje u Bogu. I moj se duh raduje u Bogu. Što znači slavnje? To znači. Jer je pogledao na svoju poniznu službenicu. Zato me od sad blažnom zvati svi naraštaji. So vidimo kako ona je slavila Boga. Ona je rekla, ja sam grešnica, ja sam službenica, Božja službenica. Ona je bila pokorna. Njezin um je bio ispunjen Božjom riječi, jel? Njezino srce je bilo ponizno pred Božjom milošću. I onda ona je slavila Boga cijelim bićem. Moćna slavljena. Konstantna slavljena. I gle sada. Pobožna. Gle sada. Opet, ponovit ćemo još jedan put. Veliča moja duša. Koga? Gospodina. Gle, njezna perspektiva. Gospodina. Gle, hajmo dalje. I moj se duh raduje u Bogu, mojemu spasitelju, jer je pogledao na svoju poniznu službenicu. Zato će me od sad blažnom zvati svi naraštaje. Velike je stvari učinio na meni komu? Moćni. Njegovo je ime sveto. Gle, 50. stih. Njegovo milosrđe traje od koljene do koljene onima koji ga se boje. Moćno upravlja njegova ruka. Da li vi vidite? Tako ona je slavila. Uništi srce puna oholosti.
Silnike obori sa prijestola i ponizne podiže. Gladne napuni dobrima, a bogate opusti prazne. Zauzeo se za Izraela svoga slugu, sjećajući se svoga milosrđa prema Abrahamu i njegovim potomcima do vijeka, kao što je obećao našim očima. Kad ona je slavila, ona je bila pun radosti. Wow, megaluno, agalalalo. To je bio konstantno. I njezina perspektiva je bila prema Bogu. Nije pjevala, nije se molila, o, dragi Bože, daj mi. O, dragi Bože, čuje meni. O, dragi Bože, jadan sam. O, dragi Bože, mi, ja, meni. Ona je pjevala i slavila koga? Boga. Pun radosti. Zašto? Njezin um je bio ispunjen sa Božjom riječ. Njezine srce je bilo ponizno pred Božjom riječ. I zbog toga rezultat je bio, ona je slavila cijelim bićem. Koga? Boga. Veliča moja duša Gospodina. I moj se duh raduje u Bogu, mojemu spasitelju. Jer je pogledao na svoju poniznu službenicu. Zato će me od car blaženom zvati svi naraštaje. Velike je stvari učinio na meni moćni. Njegovo je ime sveto. Da li vi razumijete? Želite biti pobožni kršteni? Bog nam je dao super primjer ili primjerica. Hej, ova Marija, što? Svaka joj čast. Ova Marija, želim naučiti od ove Marije. Želim biti kršćanin, kao ova Marija je bila kršćanka. Okay? I trebamo priznati da smo griješnici. Trebamo reći, Bogo, ja sam tvoj službenik ili službenica. Sveto je ime tvoje. Trebamo biti pokorni. Srce, onda, da li ste naučili nešto danas o Mariji? Super. Sad mi imamo priliku slaviti koga? Boga. Kako? Preko Gospodne večere.